Dragi moji planinari i ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas obilazimo novi vrh, novi cilj, vrh broj 84, Veliki Kozjak. Visok je 1629 metara i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad tu nema baš mjesta, ali krećemo pokraj jedne doline, Veliki Lubenovac, na Sjevernom Velebitu, to je čak dio nacionalnog parka Sjeverni Velebit, nešto poslije planinarskog doma poznatog, dosta poznatog Alan. To vam je sve Ličko-senjska županija. Očekujemo toplo vrijeme, ljeto je, iako na Velebitu zna biti prevrtljivo, pa može nam se i promijeniti, ali nadamo se da će nas vrijeme poslužiti. Evo, sad ćemo vidjeti našu standardnu komut rutu i tu ćete još bolje vidjeti gdje se nalazi ta dolina Veliki Lubenovac i kud ćemo sve ići. Evo, pa da vidimo. Ruta, evo ga, Veliki Kozjak, vrh 1629 metara. Znači, probat ćemo doći negdje ovdje od Careve kuće, znači s ove ceste, od Krasnog do Klanac, Aleksinca, znači prema Gospiću. S ove ceste ćemo negdje kod Careve kuće skrenuti i probat ćemo doći ovdje do... Pa negdje ovdje do... Znači tu ćemo se negdje probati parkirati u blizini. Nema ništa, znači negdje na cesti. A naselje, uvijek velimo neko naselje, ali nema naselja ovdje nikakvih. Nema ništa u blizini. Oblog kuka, evo tu u blizini oblog kuka. Tu ćemo se negdje probati parkirati i onda krećemo pješice. Do oblog kuka, pa do našeg cilja, konačnog Veliki Kozjak. I povratak. Očekivano vrijeme hoda 1 sat 23 minute, 4,43 km, 170 metara uspona i spuštanja. Profil uspona, evo na početku se penjemo na oblog kuk. Onda ide ravni dio, onda opet malo se penjemo. I kod Velikog Kozjaka izgleda velika ravnina. Sve je ravno. Većinom je planinarski put 4,43 km. Evo, to bi bilo to. Nadam se da ćemo uspjeti do ovdje stići. Aha, ako je loša cesta, onda ćemo možda parkirati ovdje ili negdje drugdje pa ćemo hodati. Pa će biti duža ruta. Od opreme uzet ćemo 4, ha, dosta bi nam bila litra vode, ali mi ćemo uzeti 3 litre vode za svaki slučaj ako ćemo morati negdje dalje parkirati pa da možemo i puno duže hodati. Znači uzet ćemo 3 litre vode, gojzerice, planinarske hlače, majicu i uzet ćemo za svaki slučaj jaknu, ipak je Velebit pa ako dođe neka kiša ili vjetar da se možemo zaštititi. Evo, to bi bilo to, pa sada vidimo gdje smo to uspjeli parkirati se. Jesmo li uspjeli doći ovdje ili smo se negdje malo dalje parkirali. Evo, da vidimo, pa krećemo u obilazak. Tu smo, stigli smo, evo, parkirali smo se. Malo smo otišli dalje, nije bilo baš mjesta za parkirati, pa sam malo ovdje niže stao. Evo, sad ćemo pokrenuti kao i uvijek navigaciju. Smo. Komut. Veliki Kozjak, vrh 84. Evo, navigation. Vidite koliko sam od A točke ove, malo sam dalje otišao. Jer nije bilo ovdje baš mjesta za parkirati se. Pa ćemo se sad po putu malo vratiti, onda idemo vjerojatno na planinarsku stazu. Evo, a sad ću vam pokazati. Sad ću vam pokazati ovdje smo se točno parkirali. Ovdje vam je kao u filmu. Evo vidite livadu. Vidite ove vrhove gore. Bijeli vrhovi sa smrekama i ovim čempresima, šta to već jest.
Vidite? I dolje livada. Ko da smo negde u Švicarskoj ili u Alpama. Evo, prekrasno. Čujete, zvonjavu, krave se pasu i tako. A mi se, evo, sad ovdje malo vraćamo. Ovdje negde gore bi trebala staza ići lijevo prema vrhu Veliki Kozjak. Pa idemo, penjemo se. Penjemo se i čini se da je Veliki Kozjak dosta šumovit, vidite. Dosta je šumovit. Evo. Nema sunca, to je plus, dobra stvar. Evo, pa idemo dalje, penjemo se. I ovdje na početku je dosta strmo, ne znam kako je poslije, ali ovdje je dosta strmo. Oznaka planinarskih ima. Evo, gore lijevo na drvu vidimo jednu crvenu oznaku. Idemo dalje, penjemo se. Dolazimo do jednog znaka, nažalost na podu je, pa ne znam kamo vode, ali vjerojatno ovdje gore ravno. Idemo za Oblik Luk, Veliki Kozjak, Veliki Lubenovac lijevo, cesta, Veliki Kozjak preko ceste, desno. Ne znam, tu se vjerojatno može ovdje desno, a može se ovdje gore i mi ćemo vjerojatno ovdje gore. Evo, stigli smo ovdje dolje. To je jedno raskrižje ovdje u šumi. Čak i na stablu piše Oblik Luk. Pa idemo dalje. Penjemo se na Oblik Luk. Evo ovdje su počele stijene. Vidite, ogromne stijene. Sve smo, vjerojatno smo sve bliže vrhu tog Oblik Luka. Evo, još uvijek smo u šumi. Ali se penjemo. Dosta je strmo. To je prva postaja, je Oblik Luk. Znači to je valjda taj kuk. Vidite ga. I onda nakon toga je Veliki Kozjak. Tu negdje gore moramo ići. Aha, evo ovdje desno. Čini se da ne ide baš puno ljudi jer dosta su slabe oznake i slabo se staza vidi. Onda moramo baš gledati gdje je sljedeća oznaka. A evo, penjemo se na Oblik Luka. Evo nas ispod Oblik Luka. Mislim da je to ispod njega. Vidite kolike su stijene. I dosta je naporno. I staza je jako loše označena. Evo, uopće nisam siguran da idem u dobrom smjeru. Ako ne idem, onda ću se morat vratiti. A evo jedne oznake izbljedile na kamenu, znači u dobrom smo smjeru. Baš su jako loše oznake. Evo, pa sad idemo gore na Oblik Luka. I evo nas na vrhu Oblik Luka. Ne znam kako ćemo sići s njega. Ali evo ga, uživajte. Stijena bi mogla biti Veliki Kozjak. Ne znam, ali mogla bi biti. Pa sad idemo tamo. Ne znam kak ćemo s ovog kuka sići, valjda ima dobra staza. To nam je cilj. Piše very easy u komut. Na komut ruti. A već sad mi se ne čini ko very easy vrh. Sad je naporan. Ti kukovi su uvijek naporni. Ako vidite naziv kuk, znate da je teško.
penjanje po kamenjima, vidite, sad tu moramo tu na kamen, na onaj kamen, ko zna kud se dolje ide. To izgleda kao da nema prolaza dalje. Bolje da sam išao cestom. Pisala je druga ruta cesta. Jer da su barem oznake dobre. Sad moram prestati snimati jer ovdje je preteško. Sišli smo s obok kuka, evo ovdje tamo ravno. Od ovdje se dođe sa ceste. I ovdje se sad ide za Veliki Kozjak, znači sad idemo tamo prema Velikom Kozjaku. Ovaj dio puta izgleda šuma, trebalo bi biti ok. I u povratku otkriću vam jednu tajnu. Nećemo ići obojim kukom. Ići ćemo ovdje preko ceste. Tu ćemo se spustiti i tamo opet preko šume i natrag. Nema smisla, pa niko ne ide preko ovog obok kuka, to je samo dok ne znate, onda idete preko njega. Jer M nije neki vrh, M je jako velike su kameni, strmo je, teško je, a ništa, niti nije vrh. Tako da obok kuk zaobići. Evo, ovdje sad idemo prema Velikom Kozjaku. Ovo izgleda čak da put vodi za traktori, baš je široko. Pa idemo dalje, penjemo se. I dalje idemo prema vrhu Veliki Kozjak. Penjemo se i još imamo jedno spuštanje i onda imamo završni uspon. I ovdje su opet stijene, iako mi idemo po šumskoj stazi. Dosta je strmo. I ovaj Very Easy je najlošiji što sam vidio na Komoot aplikaciji. Ovo nije ni približno Very Easy. Ovo je prije Very Hard. Ali evo. Idemo još malo pa ćemo odmoriti i onda završni uspon. Evo, tu gore je samo prvi uspon, onda je spuštanje i onda je tek završni uspon. Čini se da je ovo ispred nas jedan od ovih vrhova, da je Veliki Kozjak. Vjerojatno desni, ali ne znam, možda i lijevi. Evo. Ovdje dolje se spuštamo, vidite. I onda ćemo se tamo negdje opet penjati. Tu prije tog dijela dolazimo na ovako travnate dvije livade. Evo. Pa idemo dalje. Čini se da je ovo najviši vrh, znači ovo je sad tu ide posljednji uspon. Evo ga. Sad moramo tu gore doći. Ovdje sve zaraslo nekakvim ovim borovima, vidite. Teško se provlačiti. Ali smo na dobrom putu. Čudno kak ima tak puno raslinja ovdje. Na samom vrhu koji je stijena. Sad je pitanje kud se tu gore penjao. Betona šikara. Znači neko to ovdje uz lijevu stranu. Evo, sad ću se ja popeti gore do vrha i onda se vidimo na vrhu. Idemo dalje. Još jednom da vidite završni uspon. Evo, po ovom kamenju gore.
pa sad idemo gore. Biće teško, ali uspjet ćemo. Evo ga, idemo. Da, evo nas, veliki Kozjak, 1629 metara. Vidite, kontrolna točka piše. Evo ga. Ovdje odmah je i žig. Evo odmah da vidite žig. Vidite. I sad najbolji dio. Idemo na najviši kamen. Panorama. Evo ga. Ovako da se sve vidi. Veliki Kozjak. Pogled, evo, a negdje prema sjeveru otprilike. Vidite te bijele vrhove. Pa pogled prema planinarskom domu Alanu, znači zapad. I ovdje u blizini vidite kud smo stigli, tamo preko ovog, vidite stazu. Znači preko onog vrha smo se spustili dolje i stigli ovdje. Vidite koliko je to. Koliki je to ponor. Pauzirajte video i malo ako želite uživati. Evo. Tamo di su one četiri kuće, tamo se krave pasu. Ja mislim da smo tamo negdje i parkirali. Tamo negdje je i Obli kuk, možda onaj lijevi. Onaj lijevo od ovog velikog desnog. Evo ga, znači. Zapad, sad idemo već prema jugu. Ovdje je Velebit cijeli šumovit, vidite. Tu nije kameni. Tu je cijeli šumovit prema jugu. Vidite, pokri kakvi stjena smo prošli. To dolje niti ne vidimo u šumarku. Iz tog šumarka smo se popili. Evo pogled na istok. U tamo se vidi neko jezero. Čini mi se da je nešto plavo. Evo pogled na istok. Vidite ove tu u blizini dolje di su stjene. Koliko smo mi iznad njih. Tu dolje se vide stjene. Tamo se vidi vjerojatno Lika. Tamo je već Lika. Ovo je opet pogled na sjever. Znači spektakularno. Spektakularne stjene. Vidite koliko crnogoričnog drveća. Ovdje sve su stožci lijepo gore ravni. Baš lijepo izgledaju. Evo ga. Uživajte. Ja uživam predivno. Evo ga. Sad da vam pokažem rutu. Gdje se nalazimo. Gdje se ovdje spustiti do žiga. Opa. Tu. Žik, kutija, možda se može upisati, ne znam. I ovdje je natpis Veliki Kozjak. Sad ćemo vidjeti rutu. Ovako. Ćete vidjeti malo mene, da znate da sam ja ovdje na vrhu. Op, kako kamera ne. Treba nam komut. Komut. Jao, sad mi se ono prebacu. Aha, ovako. Evo ga, sad ćemo vidjeti rutu. Vidite, točno smo na Velikom Kozjaku. Ova crvena točka. Evo malo sam udaljio da vidite kako smo kruk radili. Vidite. Kruk je došao i gore. I sad smo točno na samom vrhu. Evo vidite.
visokate 1629 metara, veliki kozjak. I tu nam je žig kojeg ću ja uzeti. Tu je žig. To još je mokar, neko je bio tu. I onda ću se slikati i povratak. Dva su sata, sad je najjače sunce, tako da moramo se požuriti ovdje na vrhu ili se zaštititi. Evo ga. Tu dolje vidite, tu smo stigli. Oznaka na kamenu se vidi. Veliki kozjak. Evo, sad ja idem uzeti žig, slikam se i onda ćemo se vraćati. Evo nas još samo na ovom vrhu nasuprot velikog kozjaka. Znači odmah, evo tamo je veliki kozjak. Ovdje je ovaj drugi vrh. Tu je i kamenje. Pa da vidimo kako to izgleda s ove strane. Evo sad ću vam pokazati ovdje više. Evo tamo se vidi staza kojom smo stigli. Više na ovu stranu se vidi bolje. To gromada, a? Evo, vraćamo se ovdje gore, ovdje gore je vjetar osjetno jači, tako da ne mogu uopće ništa vam pričati, ništa se sigurno neće čuti. Ali evo, to je znači ovaj vrh odmah tu preko puta velikog kozjaka, vidite veliki kozjak je ovo gore, gdje su točke i žik i tuljac, a mi smo odmah preko puta. I sad se ovuda dolje spuštamo. Dolje i nekud tamo dalje. Po planinarskim oznakama. Evo. Još malo uživajte. A tamo je neko jezero, vidi se plava boja, ne znam koje je to. Neko lici. Neko ličko jezero. Evo. Ovdje vam ne mogu ni malo snimati. Spuštanje, jako je loše spuštanje, puno kamenje, strmo. Ali evo, to bi bio vrh i panorama i sad se vraćamo, spuštamo se. Sišli smo samog vrha, evo i sad smo opet u šumi, još su velike stijene, vidite pokrije nas. To smo sve s vrha vidjeli. A, evo i ovdje s desne strane. Tu sad idemo oko onog kruga, oko onog rotla. I spuštamo se evo ovdje kroz šumu i onda ćemo se gore po onoj stazi penjati. Ali evo sad je odmah bolje čim smo sišli za onih stijena. U šumi je puno ljepše. Pa idemo, spuštamo se. Evo sad u povratku stignemo i razgledavati. Vidite, ovdje isto neki ponor, neka jama, kamenje u šumi. Evo, sad je lijepo hodat natrag. Sad je šetnje. A dok idemo gore, onda je napad. Tu ima i zemlje, i kamenje, i šume. Bujna vegetacija. Malo vjetar puše. Dolje vidimo stijene. I opet neki ponor. Ne znam koliko će se to na kameri vidjeti zbog drveća. Ovako
Kuživa se lijepo vidi ponori. Stijene velike. Možda i spilja kakva dolje. Ili jama. Ponika. Piše na jednom upozorenju: ako ostajete prenoćiti ili ako vas zahvati noć ili nešto, nemojte se spuštati u ponikve zbog temperaturne inverzije. Unutra je hladnije nego ovdje vani. Tako da ako se spustite u ovakvu ponikvu, smrznut ćete se. Bolje vam je ostati ovako na otvorenom. Opet malo stijena s lijeve strane. Mi idemo po stazi lijepo. Natrag. Stigli smo do raskrižja, evo ravno je oblik kuk, a lijeva je cesta. I sad u povratku ne idemo preko oblik kuka, nego idemo lijevo preko ceste. Pa ćemo vidjeti kako će biti ovom stranom. Idemo, spuštamo se. Evo nas kod ceste. Vidite, desno je veliki Lobenovac, Alan, a lijevo je Štirovača. I sad, evo veliki Kozjak. Ovdje ima još natpisa. Štirovac. To je Štirovača. Evo ga, veliki Kozjak. Tu smo stigli. Sad idemo desno i ovdje negdje bi trebali ići opet u šumu. Uskoro. Nadam se da ćemo pronaći put. I onda se dolje spustimo do automobila i to je to. To je plan. Pa idemo, vraćamo se. Vratili smo se na naš put. Evo, ovdje gore smo išli preko oblik kuka. Znači, samo smo zaobišli oblik kuk i ovaj drugi put je puno, puno, puno lakši. Evo, tu je znak. Znači, kad smo išli tamo, išli smo ovo ravno preko oblik kuk, 30 minuta. Veliki Kozjak preko oblik kuka. To smo mi napravili. 1 sat 50 minuta. A sad idemo za veliki Lobenovac. Lijevo. Sad idemo lijevo. Evo. Tu smo i stigli. Samo smo zaobišli oblik kuk. Pa idemo dalje, spuštamo se. I evo nas, stigli smo. Tu smo kod automobila. I iznad velikog Lobenovca. Vidim po znakovima. Svi vode ovdje dolje u ovu. Gdje su one tri zgrade. Kućice i gdje se krave pasu i zvone. Svi putevi vode dolje i kazala su veliki Lobenovac. Tako da, to vam je veliki Lobenovac. Evo, stigli smo, tako da sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo, na istom mjestu smo od kud smo i krenuli. Obišli smo veliki Kozjak. Evo, vrh broj 84, veliki Kozjak. Vrijeme hoda 1 sat 33 minute, 4,97 km, 3,2 km na sat. Profil uspona, evo ga, 240 metara gore i vjerojatno isto toliko dolje. Ovaj prvi uspon je do oblak Kuka, a ovi drugi usponi su do velikog Kozjaka. Evo ga. Znači, to je vrh broj 84, završen. Evo, ako vam se svidio, pogledi su spektakularni, vrh je jako lijep. I čak do samog vrha nije tako teško kao što izgleda oni stijene. Čini se da će biti jako teško, ali nije. Samo zadnjih 20 metara. Teže je ovdje tu do oblog kuka početak. Evo,
to bi bilo to za danas. Ako vam se video svidio, ako su vam se pogodi svidjeli, uspon, put i to sve, lajkajte ovaj video, pretplatite se, podijelite s prijateljima, planinarima ili ljubiteljima prirode. Pogledajte možda još neki od mojih videa iz svih hrvatskih vrhova iz serijala, YouTube serijal. Imate playlist, link vam je dolje u opisu videa. Možda velim, pogledajte još neki video. Ako ste u mogućnosti, donirajte koji euro, kunu, dolar, bilo šta, skupljam fond za Južnu Hrvatsku. Znači da bi obišao sve hrvatske vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice. Moram obići i dalmatinske otoke, Južnu Dalmaciju, Dinaru, Biokovo, sve to, a ja sam vam iz Hrvatskog Zagorja, tako da sve me to košta. Put, smještaj, gorivo, trajekti, sve je skupo, pa ako možete, možda kojim eurom dolje donirajte u opisu videa, pa da skupimo neke novce, pa da mogu sve obići cijelu Hrvatsku. Evo, unaprijed se zahvaljujem. Ako ne možete, nije bitno, bitno da gledate videe, to je najbitnije, ne trebate se brinuti ako ne možete donirati. Evo, to bi bilo to za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!